Okay, dobro večer se još jedan put. Opet ima novih lica. Koliko se prvi put ovdje u centru, hoćete dići ruke? Ja sam zapravo večeras htio govoriti nešto malo o našoj uobičajenoj ljudskoj situaciji, problemima koji nas muče, to jest uzrocima tih problema. I naravno o tome kako se nositi s njima i kako ih razrješavati. Evo, gledajući vas ovdje, ima vas vrlo, vrlo mladih i starijih. I možda nam se čini ili možda vam se čini da problemi mladih generacija nemaju veze sa problemima onih stariji, da su to zapravo različiti nekakvi problemi. No, međutim, vidjet ćete da svi naši problemi, ili bolje rečeno svi naši jadi, sve naše nekakve poteškoće u životu imaju zapravo zajedničke uzroke. A kad govorimo o tim zajedničkim uzrocima, u budizmu se općenito govori o pet nekakvih uzroka naših jada. Koji su to pet uzroka? Pa možemo ih ovako podijeliti. Želje su svakako krupan uzrok jada u našem životu. Zatim ljutnja također zna pričinjati nevjerojatnu štetu i onima koji je doživljavaju, kao i onima prema kojima je usmjerena. Zatim neznanje, nepromišljenost, nekakav oblik mentalne pomučenosti iz kojega često djelujemo. Također, naravno, nešto što naš život čini kompliciranim i teškim, zato što kada djelujemo iz takvog nekakvog stanja zbunjenosti, nepromišljenosti, pomučenosti, onda naravno da posljedice tih djela ne mogu baš biti onakve kakvi bi mi željeli da budu. Nadalje, arogancija je često veliki uzrok naših problema. Arogancija ili ponos, zapravo oblik lažnog samopouzdanja u sebe, zna također vrlo negativno utjecati na nas same, ali i na međuljudske odnose kada ona postoji. Peti nekakav uzrok, ako sam pobrojao točno, je zapravo sumnja. Sumnja je nešto što nas zna onako također držati u nekakvom stanju neodlučnosti, u nekakvom stanju blokiranosti naprosto unutarnje. Kada ne znamo u kom smjeru bi trebali ići i za koju stvar se odlučiti i tako. Dakle, ovo je pet nekakvih vrlo općenitih uzroka mnogim jadima koji u našem životu iznaču. Nešto što zna itekako zakomplicirati, zamrsiti, otežati naš život. Pa da vidimo sada kako se zapravo, što ovi uzroci u stvari jesu i kako ih na neki način otkloniti ili za početak barem umanjiti. Vrlo važna stvar u pristupu ovim uzrocima, dakle, rekli smo želja, ljutnja, nepromišljenost, dakle nekakav oblik onako mentalne pomučenosti, arogancija i sumnja. Treba zapravo shvatiti jednu vrlo važnu stvar, da to nisu stanja koja su potpuno svojstvena našem umu.
Dakle, to nisu nekakve datosti koje bi samim tim bile nepromjenjive. Dakle, to su mentalne pojave koje nastaju i nestaju, a koje, drugim riječima, ne moraju nužno biti tu. Kada ne vjerujemo u tako nešto, onda se obično identificiramo s tim. Kad se god identificiramo s tim, onda zapravo nismo niti svjesni da ove mentalne pojave u nama postoje i da nas određuju, da daju smjer našem životu, da upravljaju s nama. Dakle, za početak jako je važno zapravo primijetiti da se tu radi o određenim mentalnim stanjima, o određenim mentalnim pojavama koje dolaze i odlaze, koje nisu, dakle, inherentne, da tako kažem, svojstvene našem umu. To nije nešto što je baš uvijek tu i nužno prisutno u takvom obliku. Ja? Dakle, to je prije svega vrlo, vrlo važno za shvatiti. Nadalje, kada smo to razumjeli, ukoliko primijetimo da nas u životu jako muče određene želje, žudnje, pohlepa za nečim, a trebate znati da naš um jest vođen željama i obično imanje želja ne povezujemo sa poteškoćama koje doživljavamo. Ne povezujemo sa jadom kojeg pritom također, koji također čini naše iskustvo, kada ta sila, da je tako nazovem, dominira našim umom. Ne primjećujemo to zato što smo usmjereni na objekte svojih želja. I ako ih ne možemo dobiti, ako ih ne možemo ostvariti, ako doživljavamo puno prepreka pritom, onda naravno ne osjećamo se dobro, ali to što se ne osjećamo dobro ne povezujemo sa, zapravo, sa svojim željama. Ne povezujemo sa tom nekakvom žudnjom koju u sebi osjećamo ili sa možda pohlepom. Pohlepa je možda prejaka riječ, ali želja i žudnja se lako pretvore u baš pohlepu za nečim. Ja, onda ne možemo bez toga. Dakle, svojstvo želja, vidjet ćete i ovih drugih uzroka, jest da okreću naš um ka svojim objektima. Uglavnom, okreću naš um prema vani. I rijetko da smo zapravo svjesni tog unutarnjeg poticaja, rijetko da smo svjesni onoga što nas pokreće. Puno smo svjesni onoga ka čemu smo pokrenuti, nego onoga što nas iznutra pokreće. I sad, naravno, da se zadržimo malo na želji ili željama, općenito želje, žudnje, pohlepa. Pohlepa je, naravno, već ima nekakvo negativno određenje. Ja? Ako kažemo za nekoga da je pohlepan, onda to nije naročito lijep opis. Jel? Međutim, kad kažemo da neko ima želju za nečim i tako dalje, onda je to posve prihvatljivo i normalno. I jest na neki način, svi mi imamo želje, ali je naravno pitanje da li su te naše želje realne, da li možemo zadovoljiti svoje želje, koji je način na koji zadovoljavamo svoje želje. To su sve pitanja koja zapravo treba postavljati, treba ih sebi postaviti, ne bili zapravo na neki način smanjili taj jad koji proizilazi iz toga kada naše želje nisu realne, kada želimo ostvariti stvari koje ne možemo ostvariti, onda je to ogromno trošenje energije koje naravno ide u prazno i čini nas silno nesretnima i nezadovoljnima. Dakle, važno je sebi postaviti ta pitanja, ali još važnije je zapravo, ako vidimo da nas imanje želja muči,
to jest naša nesposobnost da ih ostvarimo, nesposobnost da stvari budu onakve kako bi mi željeli da one budu, onda je zapravo važno okrenuti se unutra i na neki način kontemplirati ili razmotriti uzroke tim nekakvim lošim stanjima u koja zapadamo. Sama ta činjenica, samo to osvrtanje prema unutra će zapravo pomoći da, dakle, to premještanje sa objekata svojih želja na želje same će pomoći da se naše stanje promijeni na bolje i pomoći će nam zapravo da prepoznamo to kako sami u stvari stvaramo taj nekakav unutarnji jad. Želje obično ne shvaćamo kao problem, da pače. Imati želje znači imati ciljeve znači biti angažiran, znači imati nekakvo usmjerenje u životu. Dakle, željama uglavnom pripisujemo nekakva pozitivna svojstva. No, međutim, kada su naše želje prejake i kada su usmjerene na ono što prevazilazi naše sposobnosti, naše mogućnosti, onda one znaju biti i itekako izvor jako velikih problema, s jedne strane. A s druge strane, iako želje imaju tu neku pozitivnu konotaciju, kad se u stvari zapitamo uopće što je to želje, mi ćemo vidjeti da želja nije ono što želimo. Želja je zapravo izraz nekakvog unutarnjeg nedostatka. Kada god želimo, mi zapravo osjećamo iznutra određenu neispunjenost, manjkavost. Nešto nam nedostaje, nešto nam fali, ne osjećamo se dobro. E sada, ako imamo želje koje nije tako teško zadovoljiti, onda ne moramo nužno dolaziti u neku situaciju koja je, kako da kažem, napeta, neugodna, teška. Međutim, puno je želja koje mi ne možemo u životu zadovoljiti. I puno energije ulažemo upravo u zadovoljavanje takvih nekakvih želja ili nastojanje, bolje rečeno, da ih zadovoljimo. U budizmu se često razlikuju želje od potreba. Vrlo je važno napraviti tu razliku. Što su naše stvarne potrebe, a što bi još k tome željeli? To je jako važno napraviti tu razliku. Zato što u suprotnom sve naše želje shvaćamo kao potrebe. Ako želje shvatimo kao potrebe, onda smo zapravo postali na neki način teška osoba. Teška osoba zato što nas je teško zadovoljiti. I jako puno toga trebamo da bi bili na miru, da bi bili sretni, da bi bili opušteni, da bi bili zadovoljni iznutra. Što više želja imamo, to zapravo pokazuje na neki način da smo manje zadovoljni sa samim sobom, da manje možemo uživati u malim stvarima, da manje možemo, eto, naprosto biti sretni sami sa sobom i sa situacijom u kojoj jesmo. Dakle, kada vidimo da imamo puno želje, kada vidimo da naše želje nisu realne, onda je dobro osvrnuti se natrag. Prvo, razmotriti to da su želje izraz nekakvog unutarnjeg osjećaja nedostatka. A zatim razmotriti da li su nam uopće, ako se osjećamo nesretni, jer ne možemo zadovoljiti te želje, razmotriti da li su te želje uopće nužne, da li one se odnose na nešto što nama doista treba ili nam ne treba. I onda možemo vidjeti da je vrlo često, poradi našeg vlastitog mira, stabilnosti, zadovoljstva i sreće, važno otpustiti neke želje. Naprosto prestati željeti neke stvari. I onda možemo primijetiti kako zapravo
vrlo brzo, kad to učinemo, osjetimo tu nekakvu unutarnji mir i zadovoljstvo. Inače, ta naša kontinuirana potreba za zadovoljavanjem želja, koje nisu potrebe, naravno, nikada ne može u stvari prestati. U smislu da je to poput pijenja slane vode kada ste željni. Čini nam se da možemo ukazati svoju žeđ sa vodom koja je slana, nema druge. Žedni smo i čini nam se da ćemo moći utažiti tu žeđ ako pijemo slanu vodu. I u prvom trenutku, da, možemo utažiti tu žeđ. Kad se napijete slane vode, prvi čas ta žeđ će nestati. Međutim, ovo ćemo biti nakon toga još žedni i žedni i žedni. Drugim riječima, neke želje nikada ne možemo zadovoljiti. A ta kontinuirana potreba da ih zadovoljimo može nas stvarno razdirati iznutra. To postaje onda nešto što je onako veliki uzrok unutarnjeg nemira, pa u konačnici i nesreće. Da ne kažem da se tu razvijaju određene ovisnosti i tako dalje. Kada imamo kontinuiranu želju za zadovoljenjem ili za stjecanjem nekakvih osjetilnih iskustava i tako dalje, i tako dalje. Dakle, čini mi se da je bilo jasno, ne znam da li je vama bilo jasno, ali kada se nađete u situaciji da vas tako nešto muči, nešto mislite da vam silno treba i hoćete, a ne možete to imati, nesretno se osjećate zbog toga, onda je dobro prisjetiti se da ta želja u vama koja vas čini nesretnima nije nužna. Da možete biti bez nje i da možete biti sretni. I to prvo iz onog razloga koje smo naveli, a to je da ta želja nije svojstvo našeg uma, ona ne mora nužno biti tu. Želje se mijenjaju. U jedno vrijeme imamo jedne želje, pa imamo druge želje, pa treće želje, pa se stalno izmijenjuju. I čini nam se da je to svojstvo našeg uma, da moramo imati želje, da moramo imati ono što želimo. A ne mora biti tako. To prepoznati i to shvatiti, kao i moći napraviti razliku između potreba i želja, je jako važna stvar u životu. To nam život može učiniti neuporedivo lakšim, neuporedivo sretnijim i zadovoljnijim, ako smo to u stanju prepoznati i osloboditi se onoga što je suvišno i nepotrebno. Ne bih htio navoditi primjere, jer ima ih doista bezbroj i siguran sam da svako od vas može zamisliti sada što je to što želi, a ne spada u potrebe i nije mu nužno potrebno, jel? A muči se zbog toga, htio bi to imati i teško mu je zbog toga, jel? Mi, nažalost, živimo u društvu koje nas neprestano obasipa sa sve novim i novim proizvodima za koje nam kaže da nas život bez tih novih proizvoda nema smisla. I da možemo biti netko i nešto tek onda kad ih posjedujemo. I ti proizvodi često postaju i nekakav statusni simbol. Dakle, ako ih posjedujemo, onda u društvu nešto počinjemo značiti. Jel? Ako imate, recimo, prastari tip mobitela, a nemate najnoviji iPhone 6, onda možete se osjećati loše zbog toga. A zašto bi se osjećali loše zbog toga? Zašto biste morali nasjesti na taj trik? Jer to je trik zapravo. To je kako nas društvo, kako nas okolina na neki način modelira, upravlja s nama. Potičući u nama neke želje koje nisu doista potrebe. I onda se mi zbog toga
osjećamo silno, silno loše i silno nesretni ili još gore manje vrijedni. Znači osoba koja ima, ne znam, zadnji model bilo mobilnog telefona ili auta ili ne znam čega, vrijednija od drugih osoba koje to nemaju. To, nažalost, postaje mjerilo uspješnosti. A uspješnost se poistovjećuje negdje sa vrijednošću. A međutim, naravno da tu nije nužno znak jednakosti. Ali ovo je velika tema i zapravo ja ovdje samo želim u stvari onako potaknuti vas malo na razmišljanje o toj temi. Tema je velika, ali je važna zato što naša sreća u životu često ovisi upravo o takvim na izgled malim stvarima. No, možda se pitate koje su naše stvarne potrebe da bismo znali razlikovati potrebe od želja. Pa zapravo kad pogledate što su stvarno naše potrebe, onda ćete vidjeti da ih ima u stvari malo, relativno malo. Trebamo hranu, trebamo odjeću, trebamo krov nad glavom, trebamo pomoć kad smo bolesni, trebamo i društvo, trebamo prijatelje. Mogli bi tu još nabrojati stvari koje bi mogle spadati dakle, u potrebe. Međutim, ovo su one osnovne. Ovo su one osnovne. Ako imate to, onda već imate sve razloge da budete sretni i zadovoljni. A onda, u redu imate želje koje su ostvarive, koje ne prelaze naše mogućnosti i koje su na neki način realne, ako ih možete ostvariti. Ali zapravo, ono čemu bi trebali težiti, to je taj nekakav unutarnji osjećaj zadovoljstva, neovisno o tome da li nešto imate ili nemate. Zašto biste bili nesretni? Zato što nešto nemate. Pogotovo zato što sve ono što nam treba za sreću, svi imamo. Ono što nam treba za sreću, svi imamo. Svi to imamo u sebi. I onda zašto bi dozvolili da nas takve nekakve male stvari ili kakve god čine nesretnima? Evo, ne, to bude jedna tema za razmišljanje. Druga stvar koja je često uzrok našeg nekakvog jada iznutra, jest ljutnja. Jel se ljutite puno? Da. Povremeno. Da. Da, ljutnja je također nešto na što možemo primijeniti isto ovo načelo koje smo na želju primijenili. Prije svega moramo znati da ona nije svojstvena našem umu. Ona može biti tu, a ne mora biti to. Nije nešto što je uvijek prisutno. Nije nešto što je svojstveno našem umu. To je mentalna pojava koja može izniknuti u nama, može nastati u jednom određenom trenutku i onda u jednom određenom trenutku se povlači i nestaje. Dakle, to je prva stvar kada je ljutnja u pitanju koje se trebamo sjetiti. Druga stvar, isto kao i želja, ljutnja nas okreće objektu naše ljutnje. Mi smo usmjereni na objekt naše ljutnje i dok smo usmjereni na objekt naše ljutnje, uopće nam zapravo ne pada na pamet da razmišljamo o ljutnji kao takvoj. Dakle, o onome što se zbiva unutar nas i o onome što ta ljutnja čini nama samima za vrijeme dok se ljuti. Za želju smo rekli da je izraz
unutarnjeg nedostatka i unutarnjeg nezadovoljstva. A ljutnja? Što je ljutnja? Ljutnja je jedan jako neugodan osjećaj. Jel da, složit ćete se s tim. Ljutnja je jako neugodan osjećaj. Kad ste ljuti, onda ste napeti. Ne samo da ste napeti, nego i disanje se jako ubrza i srce vam brzo udara. I dakle, fizički je to jedan neugodan osjećaj. S druge strane, um postaje vrlo sužen, ne možete vidjeti cjelinu, ne vidite ništa osim objekta svoje ljutnje i pritom ste uvjereni u svoju ispravnost. Uvjereni ste da je ta ljutnja u vama iznikla opravdano. Naime, uvjereni ste da je ona druga osoba ili već ono na što se ljutite uzrok vaše ljutnje. Jedna potpuno iskrivljena percepcija onoga što se stvarno događa. Jel da? Prije svega treba znati da je ljutnja jedan od mogućih odgovora na situaciju. Jel tako? Zašto bi ljutnja uvijek bila nužan odgovor na neku vrstu situacije? Zašto na tu situaciju ne bi mogli odgovoriti drugačije? Dakle, razlog zašto smo mi na neku situaciju odgovorili s ljutnjom se očito krije u nama, a ne u onome tko nas je navodno naljutio. To ne znači da ljudi ne rade stvari koje nisu ok, koje nisu u redu. To ne znači da postupci spram kojih je u nama iznikla ljutnja, da su ti postupci bili dobri, da su oni bili opravdani, da su oni bili u redu. To naravno uopće ne znači to. Ali da li je to u nama moralo izazvati baš ljutnju? I da li je ljutnja odgovor koji će otkloniti krivo ponašanje, greške koje su eventualno drugi napravili? I kako će posljedice imati zapravo to što se mi ljutimo? Osim naravno što smo sami izgubili kontrolu, ljutnja je opasna iz tog razloga što čovjek kad je ljut može, ako ta ljutnja naraste do određene mjere, onda može izgubiti kontrolu nad sobom. A kad izgubi kontrolu nad sobom, onda može učiniti i sam grešku zbog koje će se kasnije kajati. Dakle, ako se umjesto na objekt svoje ljutnje okrenemo samoj ljutnji, onda ćete vidjeti kako ta ljutnja nestaje. Kako se rasplinjuje, kopni, nema je. To isto kao kad sjedite u kinu i gledate neki napeti film. I cijelo tijelo vam je napeto u iščekivanju razvoja događaja. Identificirani ste s nekim likovima i nekakve frka. I potpuno ste uvučeni u radnju filma. I onda u jednom trenutku, ako prepoznate da ste u nekakvom grču, da ste napeti, i ako skrenete svoj pogled s platna i usmjerite ga recimo na svoje tijelo i na to kako se u stvari osjećate, ćete vidjeti kako se tijelo počne opuštati, kako sve dolazi u red. Isto je tako i sa ljutnjom. Ako se hoćete prekinuti, ljutiti, onda treba samo početi promatrati ljutnju. Treba okrenuti to svjetlo unutra i osvijetliti ljutnju. Ljutnju u sebi. I vidjet ćete kako ta ljutnja počinje nestajati. Vidjet ćete zapravo kako se počinjete osjećati bolje. Kako postajete mirniji. Kad postanete mirniji, onda ćete moći onoga prema kome ste se ili na koga ste se ljutili vidjeti na drugačiji način. Zato što ljutnja određuje način na koji vidimo druge ljude. Vidimo ih vrlo usko, to je vrlo, vrlo suženi pogled. To je pogled pun zamjeranja i bijesa i vidite zapravo neprijatelja s druge strane. Pa ako on to i nije bio prije, ako se često ljutite, napravit ćete od njega neprijatelja.
to ne mora biti tako. To ne mora biti tako. Osim toga, ljutnja lako prelazi u naviku. Ako ljutnja postane nekakav modus operandi, da to tako kažem, dakle način na koji vi često odgovarate na životne situacije, onda će naravno ta ljutnja preći u naviku. Kad nam ljutnja pređe u naviku, onda nam sve manje i manje treba da se naljutimo. Na koncu to postaje nakaradno, zato što ćete se ljutiti čim vam neko prst pokaže, a ne zbog nekakvih možda ozbiljnijih stvari zbog koji ste se prije ljuti. Dakle, sve će vas početi nervirati. U svemu ćete u stvari tražiti razlog za ljutnju. Razvija se ovisnost o ljutnji vremenom. Zato što kad ste ljuti, onda sebe snažno osjećate. Kad osjećate sebe snažno, onda vam se čini da ste živi. Još vam ljutnja kaže da ste vi u pravu. I onda ste zapravo, kako kažemo, u potpunosti određeni s tom ljutnjom. A to nije dobro, zato što biti stalno ljut znači biti stalno nesretan, biti stalno napet, biti stalno u nekom stanju povišene tenzije, pa onda i tlaka. Onda i fizički problemi se počinju razvijati na osnovu toga. Dakle, opet možemo vidjeti koliko je važno zapravo prepoznati da ljutnja nije dobra, da je ljutnja zapravo svojevrsna bolest koju treba smanjiti, izolirati i napustiti zapravo. Ništa s njom se ne može doista postići. Ne znači ovo da možete biti sad potpuno bez ljutnje. Prirodno je da će nas neke stvari u životu naljutiti. Neki misle da je to zapravo jako zdravo. Da je zdravo izražavati svoje emocije na takav način, nego ih potiskivati u sebe. Jel? Dakle, to je jedno od čestih opravdanja ljudi koji se ljute. I možda je to istina, da. Možda je to istina u onom fizičkom smislu. Ljudi su zdravi kad se izviču na sve oko njih. To što drugi svi budu bolesni kasnije, to postalo nije važno. Ne, važno da smo mi zdravi. No, međutim, to je samo prividno tako. S druge strane, ne ljutiti se ne znači potiskivati ljutnju u sebe. Ne ljutiti se znači biti slobodan od ljutnje. Dakle, ono što se ovdje postavlja kao alternativa ljutnji nije potiskivanje ljutnji, guranje toga u sebe, nego naprosto jedan drugačiji pristup stvari. Ponekad se možda treba naljutiti, ali više glume radi, ne? Ponekad je dobro odglumiti ljutnju. Ako to možete i ostati mirni da biste postigli nešto korisno, onda je to okej. A zašto? Evo sad ja kažem da je ljutnja u nekim slučajevima dobra. Pa nije dobra, ali postoje ljudi koji ne mogu čuti drugačije, osim ako ih ne, onako ako im se snažno ne obratite, idemo to tako reći. A ponekad situacija iziskuje da se snažno obratite nekim ljudima, da biste ih zaustavili da naprave neku glupost ili nešto čime će nauditi možda i sebi i drugima i tako dalje. Dakle, ovdje kao i kod želje možemo čak govoriti, ne možda u istom smislu, o onome što je potrebno i onome što nije potrebno. Želimo ovdje potpuno isključiti ljutnju u smislu onda i onoga u čemu ona može biti konstruktivna. Istina, rijetko je ljutnja konstruktivna,
i može biti jedino konstruktivna kada onaj ko se ljuti doista ima kontrolu nad onim što čini. A to može imati jedino onda kad situaciju jasno vidi. A to već negdje isključuje ljutnju na onaj uobičajeni način. Evo koje sužavanje uma. Ona sužava um i izvodi nas izvan kontrole. Treća stvar, smo rekli, jest nekakva nepromišljenost, pomučenost, neprisutnost, kada djelujemo iz jednog mentalnog stanja koje je raspršeno. I onda naravno da takva djela, bivajući nepromišljena, što uglavnom znači da djelujući u stvari ignoriramo moguće posljedice tog djelovanja na nas i na druge ljude. Naravno da takvo djelovanje može jako zakomplicirati naš život. Tako možemo napraviti zapravo puno toga što nije dobro, puno toga čime ćemo povrijediti i sebe i druge. I opet isto načelo možemo primijeniti kao i kod ovih prethodnih. Dakle, treba se osvrnuti na svoja djela, treba se osvrnuti na svoje postupke i vidjeti da li je ono iz čega su ti postupci proizašli bila nekakva nepromišljenost, nekakva raspršenost, nekakav unutarnji nemir preveliki i onda bi se nadalje trebali oslobađati naprosto takvih stanja. Kad djelujemo, onda bi trebali znati zašto nešto činimo i kakve to posljedice ima. Jer tako zapravo na neki način određujemo smjer u svom životu. I možemo svoj život učiniti ili jednostavnijim, lakšim, ugodnijim i za nas i za druge, ili ga možemo učiniti težim, kompliciranijim, zamršenijim i za nas i za druge. Jer, objektivno govoreći, zapravo ta kvaliteta našeg života upravo ovisi o ovim stvarima o kojima sada govorimo. Jel? Naročito o načinu na koji djelujemo u odnosu spram sebe i drugih. Jel? Pa onda i šire društvo općenito. Četvrta stvar je arogancija. Arogancija. Sigurno smo svi u životu sreli arogantne ljude. Ljude koji vole onako s visoka gledati na druge. Koji su zapravo opsjednuti na neki način vlastitom veličinom ili tu vlastitu veličinu pokušavaju sebe drugima predstaviti kao velike, moćne, pametne, u kom god smislu. Arogancija, to je ono što bi mogli nazvati ponosom. To je određeni ponos. Zanimljivo je zapravo da ponos ima pozitivne konotacije kod nas. Ne? Biti ponosan je maltene kvaliteta. Međutim, taj ponos i arogancija su zapravo vrlo bliski, ako ne čak i isti. Ponos uopće ne doživljavamo zapravo kao jad nekakav. Ja? Ponos, ljudi koji jesu ponosni, ja? Ili arogantni, ili kako god, njima se čini da je taj osjećaj zapravo nešto što je ugodno u stvari, nešto što im pomaže u stvari. Međutim, ako se malo dublje zapitamo kakva je to priroda te arogancije i tog ponosa, onda ćemo zapravo vidjeti da u pozadini toga u stvari leži odsustvo samopouzdanja. I da upravo ljudi koji nemaju samopouzdanje često razviju ili razvijaju
takvu jednu karakternu crtu kao što je arogancija, ponos i tako dalje. To neimanje samopouzdanja nadalje dolazi iz nekakvog osjećaja nesigurnosti jako veliko. Dakle, kad god negdje u osnovi postoji taj osjećaj nesigurnosti, onda gubimo samopouzdanje, a rješenje se može činiti u razvijanju nekakve arogancije i nekakvog ponosa u nedostatku, to bi se čak moglo reći, jel? Jer velika je razlika između ljudi koji imaju samopouzdanje, koji se pouzdaju u sebe, koji imaju tu određenu vjeru u sebe, i onih koji su samo arogantni ili ponosni. Velika je razlika između to dvoje. Ljudi koji su arogantni vole uvijek stršati na neki način, oni uvijek se vole isticati. Zapravo, ta arogancija se temelji na osjećaju da su drugi inferiorni u odnosu na nas sami. Da su manje vrijedni od nas sami. Dakle, te osobe se vole uvijek gurati na prvo mjesto, isticati, umanjivati zasluge drugih, vrijednost drugih i tako dalje. Dakle, to je nekakva općenita odlika. Znači, arogancija je užasno negativna osobina za sve druge. Oni koji su arogantni to tako ne doživljavaju. Ali je ružna zapravo, arogancija je ružna osobina i ljudi koji jesu arogantni ne primjećuju koliko je ta njihova osobina ružna. S druge strane, samopouzdanje je pozitivna jedna kvaliteta koju kad imate, onda vam je svejedno da li ćete biti na prvom mjestu ili ćete biti na zadnjem mjestu ili gdje ćete se zateći negdje. Ta nekakva vjera u sebe ne ovisi zapravo toliko o tome što drugi misle ili o toj nekoj vanjskoj situaciji općenito. Jel? Dakle, velika je razlika između stvarnog samopouzdanja, nekakve vjere u sebe i arogancije. Da, često arogancija i ponos, kod arogancije i ponosa se gubi iz vida činjenica da su, ako se ta arogancija i ponos razvija na temelju nekakvih uspjeha, recimo, koje je netko imao, gubi se iz vida činjenica da su za sve naše uspjehe i drugi zaslužni također. Ljudi koji uviđaju to ne mogu razvijati aroganciju i ponos tog tipa. A ljudi koji su arogantni i ponosni skloni su reći sve sam to ja sam napravio. I bez mene toga uopće ne bi bilo. Dakle, sve zasluge negdje pripisuju sebi, kao što smo rekli, koje imaju i koje nemaju. Često i one koje nemaju pripisuju sebi. Ne? Dakle, arogancija je jedna onako ružna osobina i svi mi možemo u sebi prepoznati da se razumijemo u ovim ili onim trenucima i ukoliko prakticiramo to, tu refleksiju nekakvu, to osvrtanje na sebe, na unutra, onda ćemo je primijetiti i kad je primijetimo, onda ćemo je otpustiti. Prestat ćemo biti uvjetovani tim nekakvim osjećajem arogancije. Dakle, umjesto arogancije i tog takvog nekakvog ponosa, taj osjećaj nesigurnosti i odsustvo samopouzdanja treba rješavati na drugačiji način. Jel? I ostalo nam je još jedan uzrok čestih nevolja koje imamo, a to je sumnja. Sumnja je također nešto što nas može, kao što sam na početku rekao, često onako onemogućavati u životu. Počevši od one banalne sumnje koje cipele da kupite kad ste ušli u dućan s cipelama, pa do, ne znam, nekakvih važnijih i krupnijih odluka u životu kada ih trebamo donositi.
sumnja zna ponekad toliko biti ukorijenjena da se ni oko čega ne možemo odlučiti. Da li popiti čaj, ili popiti kavu, ili pojesti ovo, ili pojesti ono, sve postaje problem. Sve postaje problem. Da li ići na ovo mjesto ili ići na ono mjesto. Dakle, kad god treba donijeti nekakvu odluku, mi smo zapravo onako blokirani i ne znamo kako se odlučiti. Ja. Pa onda i kad se odlučimo, nastavljamo sumnjati da li je to bila prava odluka. Ne? Dođete kući sa cipelama koje ste kupili, a žalite zbog toga što niste kupili one druge koje su ostale u čanu. Dobro, cipele, ali ima tu puno važnije stvari oko kojih mi tako znamo brinuti i zagorčavati sebi život bez potrebe. S jedne strane je sumnja prirodna, sumnja nas tjera da ispitamo, da istražimo. I to je pozitivno, to je ok. Međutim, u jednom trenutku kad smo donijeli odluku da ćemo napraviti nešto za što smatramo da je vrijedno, da je dobro, da bi bilo dobro učiniti, onda treba krenuti u tom smjeru i ostaviti sumnju iza sebe. Jer nadalje sumnja postaje samo opterećenje, postaje samo nešto, ona gubi tu konstruktivnu dimenziju i samo nas sputava i čini da se loše osjećamo i na takav način nas onemogućuje nas u nekakvoj sreći. Ne? Kupili ste cipele, trebali ste biti sretni i zadovoljni jer puno razloga ima da budete i niste ih slučajno baš odabrali, ja? Ali vraćanje na onaj drugi model, joj, taj bi bio bolji, ili na drugu boju, ili na ne znam što, pokvari zapravo zadovoljstvo i nekakvu sreću zbog toga što ste kupili novi cipel. Dakle, i sumnju kada ju prepoznamo, kada prepoznamo da ta sumnja koja u nama izniče je svojevrsna opstrukcija, nešto što nas opstruira, nešto što nas zapriječuje, nešto što nas onemogućuje, onda treba takvu sumnju otpustiti. Kad donosimo neke važne odluke, onda naravno treba stvari razmotriti dobro, ali kada smo donijeli odluku, onda to treba naprosto učiniti. Ne sumnjajući više. Ostaviti sumnju iza sebe. Treba razvijati tu vrstu odlučnosti u djelovanju. Jer djelovanje koje je promišljeno nema potrebe da nosi sa sobom tu sumnju. Ta sumnja oduzima energiju koja nam je potrebna da nešto obavimo doista. Ne? I onda to sve zajedno završi onako u nekakvom debaklu. Dakle, evo, ovo je par nekakvih uzroka koji nam često znaju onako zagorčavati život. I dobro ih je razmotriti, dobro ih je osvijetliti, možda baš evo na ovaj način na koji smo sada to ovdje napravili. Jer to nam može malo pojednostaviti, olakšati život, činiti ga sretnim i zadovoljnim. Sad ćete odjednom svoj stari mobitel, sad ćete vidjeti sve njegove prednosti. A oni koji imaju zadnje modele, koji mi je kriv što ne razumiju. Eto, kako je malo za sreću potrebno. Ne? Samo promijenite kut gledanja. I doista je tako. Ponekad samo malo promijeniti kut gledanja i to može čudo u našem životu napraviti. Sam se sjetio jedne stare kineske priče o jednoj ženi koja je imala dvoje djece, imala je sina i kćer i sin se bavio izradom kišobrana, tako je zarađivao za život, a znate tu priču, neki od vas znaju. A kćer je radila neke kolače i sada da bi napravila te kolače, trebalo je lijepo vrijeme, sunčane dane, jer ih je sušila valjda na suncu, ne znam koji su to kolači, kako se rade. Uglavnom, ona je živjela od toga, a sin je živio prodaje kišobrana. I sad, kada bi god padala kiša, ona je bila silno nesretna zbog tvoje kćeri. A kad je god bilo sunce, bila je silno nesretna zbog svog sina koji ne može prodavati kišobrane.
uglavnom uvijek je bila nesretna. I onda je tako srela jednog učitelja koji je rekao, ali to ne mora biti tako. Zašto se ne veseliš kad je kiša zbog sina, a kad je sunce zbog čeri? I uvijek ćeš biti vesela i sretna i radosna. Da. Ali dobra je priča zato što pokazuje zapravo kako mi znamo zapasti u jedan određeni način razmišljanja koji nas itekako onda određuje i može činiti nesretnima, a to uopće nije nužno. To uopće nije nužno. Život je zapravo previše dragocjen da bi ga da bi trošili svoje vrijeme i energiju na ono na što je ne trebamo trošiti. I da bi se osjećali loše i nesretno zbog onoga zbog čega se ne trebamo osjećati loše i nesretno. Budizmu se kaže da postoje naravno neka učenja koja nam mogu u velike pomoći. Dakle, osim ovog što sam ja sada govorio, nekog osvrtanja na sebe unutra i promišljanja ovih stanja koje smo sada ovdje navodili, možemo se poslužiti određenim učenjima koje nam onda mogu pomoći da još više zapravo olakšamo svoj život i kvalitetu svog života dignemo na puno veću razinu. Prvo od tih učenja je ono o uzrocima i posljedicama, koje nam kaže da postoji ta veza između uzroka i posljedice. Dakle, ako na neki određeni način djelujemo u životu, onda to ima svoje određene posljedice s kojima se kasnije moramo suočiti. Ima jedna jednostavna formula koja kaže da dobra djela nose dobre posljedice, a loša djela loše posljedice. No, međutim, često se u životu susrećemo sa situacijama koje smatramo da nisu fair. Često se susrećemo sa poteškoćama za koje držimo da nismo mi krivi i lako pribjegavamo tome da optužimo druge, a to je onda uvijek povezano sa ljutnjom, jel? Ukoliko, kada se tako nešto događa, se prisjetimo zakona uzroka i posljedice, koji nam kaže da, osim ovo što smo sada rekli, da zapravo mnoge stvari koje se nama u životu događaju su posljedice naših vlastitih djela. Pa možda čak ne samo iz ovog života, nego i iz prethodnih života. Dakle, često ćemo se suočavati sa situacijama koje su nam nelagodne, koje su teško ćemo ih doživljavati, dakle teške su. I pritom će nam se činiti da to nema veze s nama, zašto se to baš nama događa i tako dalje. Međutim, ako se sjetimo ovog zakona, onda ćemo vidjeti da ono što nećemo moći promijeniti, što nećemo moći izbjeći, što nećemo moći nadići, a teško je, da je to jako mudro zapravo suočiti se sa svim tim i prihvatiti to sve kao tako. I ukoliko uspijemo na takav način pristupiti nekim životnim situacijama koje su teške i zahtjevne, onda će nam biti neuporedivo lakše nego što bi to inače bio slučaj. Jer ako uđete u taj sukob sa svima onima za koje držite da su krivi za vašu situaciju i tako dalje, onda je to ratište, onda je to rat, onda je to sukob, onda je to borba, onda situacija postaje puno teža nego što nam doista jest. Naravno, kad se sretnemo s poteškoćama, prvo treba vidjeti što možemo konstruktivno napraviti, da li ih možemo otkloniti, nadići, zaobići, izbjeći, što god. Ja? Ali ako ništa od toga nije moguće, onda se s njima treba suočiti, treba ih prihvatiti. I obično kad to dvoje napravimo, onda se negdje i rješenje pokaže. Prvo, probleme nisu više onoliko veliki koliko su nam se u početku činili, a onda negdje postaju, samim tim postaju i rješivi.
ona izreka u Čanu koja kaže: ako imate problem i taj problem je rješiv, on nije problem. A ako imate problem i taj problem nije rješiv, onda opet nemate problem. I dobro se toga sjetiti, dobro se toga sjetiti, zato što to također može naš život učiniti puno lakšim ako na takav način razmišljamo. Drugi koncept ili drugo učenje koje možemo primijeniti je ono o uzrocima i uvjetima. To je učenje koje nam kaže da sve stvari nastaju na osnovu velikog broja uzroka i uvjeta koji su potrebni. Potrebno je da svi ti uzroci i uvjeti dođu zajedno da bi nešto nastalo, nešto se dogodilo. Ako u susretu sa poteškoćama shvaćamo da to nešto što nam sada predstavlja problem je zapravo nešto što je eto nastalo na temelju mnogih uzroka i uvjeta koji su do toga doveli, koji se cijelo vrijeme zapravo mijenjaju, onda ćemo znati da će ta poteškoća prije ili kasnije isto tako i otići, promijeniti se i nestati. Dakle, nećemo ju shvaćati kao nešto fiksno, vječno, nepromjenljivo, nego kao neku pojavu, zbir okolnosti koji su u određenom trenutku nastali, koji će u određenom trenutku nestati. Ako tako možemo pristupiti poteškoćama, ona će već samim tim biti neuporedivo manje. Neuporedivo manje. Zato što nama neke situacije izgledaju često jako, jako teške, baš zato što ih vidimo kao fiksne, vidimo ih kao nepromjenjive. Vidimo ih kao nešto što ima svoju srž i što je sad ono gotovo problem po sebi. Ne? I vjerujemo da će to biti stalno tu i da će nas to stalno osjedati. A zapravo stvari se mijenjaju, stvari prolaze. A prolaze zato što nastaju baš na ovakav način kako smo sad opisali. Dakle, u susretu s poteškoćama, znajući to, ne bi trebali previše očajavati. Sve će se to i onako promijeniti. A s druge strane, kad se nešto lijepo događa, kad se nešto dobro događa, dakle, nasuprot ovome, isto tako, ne bi trebali zapasti u nekakvu euforiju. Jer i to će se promijeniti. I tako zapravo možemo zadržati nekakvu stabilnost mentalno u susretu sa i lijepim i ružnim stvarima koje se u životu događaju. Jer život se sastoji od toga, ja? Od takvih stvari. Sve se stalno i neprestano mijenja i ne može nam stalno biti ok, ne može nam stalno biti dobro. Ne može nam stalno sve ići na ruku, niti nam ne ide stalno sve na ruku. Ja? Prema tome, ako možemo se osvrnuti na ovakav jedan način na sve te životne uspone i padove, da to tako nazovem, onda život može biti puno, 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 puno lakši. I ovakav nekakav osvrt zapravo nam pomaže da život puno više cijenimo i da sve ono što se u životu pojavljuje smatramo dragocjenim. I ono što je navodno loše i ono što je dobro. I jedno i drugo postaje dragocjeno. Zašto dragocjeno? Pa zato što nas oplemenjuje na neki određeni način. Teškoće u životu nisu nužno zlo. Teškoće u životu nas itekako mogu pozitivno promijeniti i oplemeniti. Ja, isto kao što nas dobre stvari mogu upropastiti. Možda niste o tome na takav način razmišljali, ali ovakav jedan osvrt nam pomaže da zapravo i život i sebe i druge počinjemo onako bitno drugačije doživljavati. I svaki trenutak u životu onda postaje dragocjen. Bez obzira da li nosi nekakvu poteškoću. Ako ga ovako doživljavamo, to će biti izazov, a ne poteškoća. I nešto što na čemu zapravo kušamo sami sebe, testiramo sami sebe. Evo, iz tog razloga je, recimo, jako važno
sjetiti se ovog zakona uzroka i uvjeta po kojem sve stvari nastaju, ne postoje po sebi kao takve, sad je nešto zlo i sad je to zlo ili teško ili ovako ili onako, nego puno je toga dovelo do te neke određene pojave, ali cijelo vrijeme se mijenja i ta pojava malo po malo prolazi. Kako dobre pojave, tako i one koje tumačimo kao loše. Jel? I jedna i druga bi tako trebalo promatrati. Treća stvar koja nam može jako puno pomoći u životu jest suosjećanje. Suosjećanje. Treba razvijati u sebi taj osjećaj suosjećanja. I prema sebi i prema drugima. Ako ga nemamo prema sebi, teško da ga možemo imati u odnosu na druge ljude. Suosjećanje ima nekoliko svojih pretpostavki za iznicanje. Dakle, suosjećanje izniče onda kada počnemo biti u stanju nadvladavati vlastite unutarnje sukobe. Drugim rječima, kada naučimo kako se nositi sami sa svojim problemima koji nam se u životu javljaju. Kad dođemo u poziciju da, dakle, uspijemo negdje u izvisnoj mjeri ostvariti taj unutarnji sklad sami sa sobom, onda baš počinjemo onako osjećati ili doživljavati taj osjećaj suosjećanja prema svima onima koji su i dalje u sukobima, koji i dalje imaju taj, koji ih razdire zapravo taj nekakav nesklad koji doživljavaju i unutar sebe i u odnosu sa drugima, u odnosu sa okolinom. Nadalje, važan aspekt suosjećanja je gledati sa blagonaklonošću na greške drugih ljudi. Dakle, to je potpuno suprotno onoj ljutnji koju smo malo čas spominjali. Jel? Zapravo, ne bi trebali se ljutiti na to kad drugi ljudi griješi. Trebali bi razvijati suosjećanje prema njima. Što zapravo znači jedno dublje sagledavanje drugih, koje je naravno moguće onda kada sami sebe možemo dublje malo sagledati. Zato je ono prvo razrješenje vlastitih sukoba pretpostavka za ovo drugo. Kad znamo kako sukobi u nama izniču, kad znamo kako mi sami radimo greške ili koliko grešaka sami radimo, onda nećemo više tako osuđivati druge ljude koji rade greške. Nego ćemo imati nekakvu osjećat ćemo nekakvu naklonost, blagonaklonost prema njima. I to je zapravo najbolji način da ljudi prestanu raditi greške. Dok ih osuđujete, dok ih smatrate lošima, dok, ne znam, radite sve takve stvari, teško da se ljudi mogu promijeniti. Treba zapravo imati vjeru u ljude. Treba imati vjeru u to da oni mogu biti drugačiji. I treba na neki način poticati u njima ono što je dobro i drugačije. A ne se osvrtati samo na njihove greške i kažnjavati ih zbog tih grešaka. To je isto kao da im kažemo da, takvi ste, loši ste i ne možete biti drugačiji. I zato vas treba kazniti. Ja, to je isto kao u vrtu. Treba zapravo zalijevati cvijeće, a ne korov. Ako korov zalijevate, onda će on rasti. Ne? Ali treba cvijeće zalijevati. Tako isto kod ljudi treba naprosto davati podršku onome što je kod njih dobro. A ne se uvijek isključivo osvrtati samo na njihove loše osobine. Tako se, naime, suosjećanje ispoljava, jel? Ili bi se trebalo ispoljavati. I nadalje treba ljudima opraštati. Treba im opraštati njihove greške. Ne treba biti zlopamtilo i hodati unaokolo sa teretom tuđih grešaka koje pamtimo. To ne čini život ni malo lakšim ni malo sretnijim. Jel? Treba opraštati ljudima. Osim ovog svega što sam sada naveo, naravno, jako je važna meditacija sama. Meditacija u sjedenju, ali meditacija izvan sjedenja. Dakle, jako je važno njegovanje vlastitog uma.
ne možemo doći do svega ovoga ukoliko svoj um uopće ne njegujemo. A kako njegujemo um? Pa njegujemo ga zapravo uz pomoć metoda meditacije. Prva i jako važna stvar je opustiti se i moć biti opušten. God vidite da ste napeti, opustite se. To će odmah malo proširiti kut gledanja i sniziti unutarnje tenzije i umanjiti ljutnju ako je bila, smanjiti želju ako nije bila adekvatna i tako dalje i tako dalje. Dakle, ta opuštenost je zapravo jako, jako važna u životu. I treba ju stalno, kontinuirano i treba njegovati. Dakle, gdje god se zateknete, ako primijetite da ste napeti, jednostavno opustite tijelo, opustite trbuh, opustite cijelo tijelo. Što je tijelo opuštenije, to je i um opušteniji. I što je um opušteniji, to je on mirniji, to je jasniji. I naše razumijevanje samim tim postaje dublje. A onda, naravno, i naše djelovanje ispravnije. I sve to zajedno nas negdje vodi u nekakav smisleniji, sretniji, čovjeka dostojniji život. Da, premalo je vremena ostalo da vam sada govorim o metodama meditacije, ali jedna od vrlo važnih stvari jest prisutnost. Njegovati prisutnost u ovdje i sada. Naprosto, kada nešto radite, kada obavljate nekakav posao, ili kada razgovarate s nekim, ili što god da radite, kada hodate po prirodi, trebali bi činiti samo to što činimo. Dakle, ono što je u određenom času pred nama, to bi trebalo biti u našem fokusu. Kad imate neki posao kojeg obavljate, onda mu se cijelim svojim bićem treba posvetiti. I ne misliti o drugim stvarima. Ne unositi ono, pa joj, to mi se sad ne da, pa to mi se ne sviđa, pa ostavit ću to za drugi put. Ako nešto moramo napraviti, to moramo napraviti. Onda to možemo raditi na dva načina. Jedan je da budemo nesretni i da to obavimo loše. A drugi je, možda smiješni znak, ja to ovako kažem. A drugi je zapravo da budemo zadovoljni, to obavimo dobro i još pritom njegujemo svoj um, oslobađajući ga od svega onoga što je suvišno u tom času. Tipa misli o prošlosti ili misli o budućnosti. Kada nešto radimo, trebalo bi se usredotočiti na to. Znači, vidjeti kako ste zadovoljni kasnije, kako je posao dobro obavljen, kako su drugi sretni s vama. I sve se odvija zapravo puno jednostavnije nego što bi to inače bio slučaj. Ali važna je meditacija u sjedenju. Dakle, važno je razviti naviku da sjedimo barem jedan put dnevno, 15, 20, 30 minuta koliko možete. Dakle, dovesti svoje tijelo u jedno opušteno stanje i dovesti svoj um u jedno usredotočeno stanje. Najjednostavniji objekt meditacije za početak jest samo opuštanje. Dio po dio tijela možete opuštati, a nakon toga, kad ste se opustili, možete uspostaviti pažnju na dah, na udah i na izdah, i onda jednostavno biti svjesni tog ritma disanja, zaboraviti sve drugo prestaje biti važno. I to je zapravo način da nekako usidrimo svoj um u sadašnjem trenutku. Jel? Da ga vežemo uz dah koji se uvijek događa ovdje i sada. I onda ćete vidjeti kako um zapravo prestaje biti raspršen, uznemiren, kako postaje mirniji, postojaniji i slobodan od svih onih nekakvih nepotrebnih i suvišnih preokupacija. Jako je zapravo važno doživjeti vlastiti um miran, jasan i slobodan od nepotrebnih i suvišnih stvari. Sve onda izgleda drugačije. To je bitno drugačiji doživljaj sebe. Iz te perspektive svijet izgleda bitno drugačije. Drugi izgledaju drugačije. Sve izgleda drugačije. A pitanje je samo vježbe, navike, dobre, pozitivne navike koje treba uspostaviti
I zapravo uviđanja potrebe da njegujemo vlastiti um. Mi uzimamo sve stvari zdravo za gotovo, ne? Pa onda mislimo, pa šta tu ima za njegovati um ko um, jako ja, takav sam, kakav sam, takva sam, kakva sam. I što se tu sad može bitno promijeniti? Ali može, jako puno. Evo, prije smo vidjeli na primjeru onog samo promjena kuta gledanja na stvari može činiti razliku između sreće i nesreće. Jel? Tako da, jako je važno njegovati svoj um i treba to prepoznati i naučiti kako ga njegovati i onda nastaviti, nastaviti to činiti. Meditacija nije samo nešto što se, eto, ko što sam malo što zapravo i rekao, nije nešto što se događa samo kad sjedite u polumračnoj sobi na svom jastuku za meditaciju, odvojeni od drugih i od svijeta. Meditacija je i način bivanja u svijetu, način djelovanja u svijetu, način ophođenja sa drugima u svijetu. Meditacija znači pažljivo slušati nekoga kad razgovarate s nekim. Doista čuti tu osobu, što ona ima za reći, što hoće reći, što osjeća. Tek tad možete zapravo vidjeti i ono iza samih riječi i doista doživjeti osobu u potpunosti. Svi mi zapravo trebamo da nas se tako čuje i svi bi mi zapravo trebali tako slušati. I ovaj bi svijet bio puno drugačiji nego što jeste. Imate pitanje kako? Jeste zapamtili ono što vas uznamirava? Snažne želje, previše želja, ljutnja, pomučenost, nepromišljenost, raspršenost mentalna, arogancija i sumnja. Što zapamtite da? Dobro, a što smo rekli, čime se možemo pomoći, osim onog načina promatranja tih pet, to je zakon uzroka i posljedice, sve ono što činimo ima svoje posljedice koje mogu biti dobre i loše, ovisnosti o našoj namjeri i da li su to dobra djela ili korisna djela ili nekorisna djela. A zatim smo rekli uzroci i uvjeti. Sve stvari, sve pojave nastaju vezano uz čitav niz uzroka i uvjeta. Dakle, sve je to u jednoj kontinuiranoj promjeni i ne treba nigdje zapeti. Kad se nešto loše događa, onda treba znati da ne treba drugi optuživati za to. Ako to možemo promijeniti, treba promijeniti, treba se konstruktivno prema tome postaviti. Ali ako ne možemo promijeniti, treba se suočiti s tim, treba prihvatiti to i znajući da će to i onako proći. Inače, teški trenuci u životu nas mogu oplemeniti, patnje nije uvijek, kako da kažem, ne bi trebala biti uzaludna, treba ju iskoristiti da dublje razumijemo sebe. Patnja nas uvijek potiče na to da tražimo izlaz, da na novo sebe ispitujemo. Kad se dobre stvari događaju, onda se previše opustimo i lijepo nam je, to je sve okej, to je savršeno u redu, ali rijetko kad učimo puno od dobrih stvari kad se događaju. Više ćemo naučiti kad se loše stvari događaju. No, dobre i loše stvari se u životu izmjenjuju i to je priroda života. Ono što je pritom važno je da se sve mijenja. I to onda nosi sa sobom taj jedan optimizam i taj jedan poseban odnos prema svemu. Odnos cijenjenja svega. Bez obzira da li je dobro, loše, ovako, onako, ali sve cijenimo. To je sve sastavni dio života. Prema tome se treba znati postaviti na pravi način. Ok, hvala vam što ste tako lijepo mirno slušali, sjedili i što ste došli. Nije bilo pitanje koliko sam ja shvatio.